Dobar dan, moje ime je Luka Tokić. Dobrodošli na online instrukcije iz matematike. Danas ćemo matematički dokazati da je Isus Bog. Ako bismo dokazali da je Isus Bog, na kraju ove jednadžbe moramo dobiti 1 jednako 1. Krenimo. Isus jednako. Bog je Otac, Sin i Duh Sveti. Kako je Sin Isus, Isusa pokratimo. Dobijemo 0 jednako Otac plus Duh Sveti. Otca prebacimo na lijevu stranu. Dobijemo minus Otac jednako Duh Sveti. To pomnožimo s minus 1 kako bismo izbjegli minus na lijevoj strani. I dobivamo kako je Otac negativan Duh Sveti. Uvrštavamo kako je Otac Bog, a Bog je jedan. Uvrštavamo jedan jednako. Duh Sveti je jedna od tri božanske osobe. Koristimo slobodnu volju i činimo što god hoćemo. Zbrajamo 4/3 i na kraju dobivamo 1 jednako 1. Isus je Bog. Ovaj i druge dokaze možete naći u regionalnim uspješnicama autora Bratušek i Tokić, Matematika Tekizam, Kristatistika, U potrazi za svetim integralom. Uz svaku naručenu knjigu potpuno besplatno dobit ćete logaritamske tablice.